Spremna sam da umrem za svog sina, ali ne i da sjednem na optuženičku klupu za njega. Ovo su riječi iz odbrane bivše predsjednice Vrhovnog suda koja je danas bila u ulozi optužene da je dio kriminalne grupe koju je formirao njen sin. Medenica smatra da je motiv optužnice politička osveta zarad, kako je kazala, rejtinga nove političke elite. Ona je u svojoj odbrani, koja je bila vrlo emotivna i nadahnuta, tvrdila da je u suštini ona žrtva političke odmazde, da će učiniti sve, čak da će ostaviti svoj život na optuženičkoj klupi, kako bi dokazala da nije kriva i da ne pripada kriminalnoj organizaciji. Naravno, negirala izvršenje krivičnog djela. Krivicu i navode iz optužnice da je organizator kriminalne grupe negirao i njen sin Miloš, kazavši da ga je gubitak oca naveo da se, kako je rekao, prepusti uživanju narkotika, ali da ih nikada nije preprodavao te da nema nikakve veze sa švercom cigareta.